Evo, dobro jutro svima. Mislim da možemo početi. Hvala svima što ste došli na ovaj drugi webinar Create projekta. Iznimno nam je drago što imamo velik broj sudionika. Evo vidim već preko 120. Hvala svima. Samo jedna kratka napomena. Ja bih se zahvalio i Med programu koji nam je omogućio prevođenje na engleski. Dakle, everybody who wants to have interpretation in English is also available on the bottom, a naravno tu su prevodi i za naše dvije zemlje koje su sudionice ovog projekta na hrvatski i talijanski. Dakle, samo jedna mala tehnička napomena prije nego što počnemo, a to je da u biti sva pitanja za naše sudionike webinara vas molim da postavite u dolje prozorčić questions and answers. Ja bih započeo sa predstavljanjem našeg Create projekta kratkim, ali bi prije toga zamolio našeg vodećeg partnera Mediteranski centar za klimatske promjene iz Venecije, odnosno Margaretu Brel, da nas pozdravi sa nekoliko uvodnih riječi. Hvala. Margareta, izvoli. Dobar dan svima i dobrodošli na drugi webinar. Creative Talk, kako smo ga nazvali, ovu seriju webinara o kojima ćemo pričati i u detaljima. Drago mi je što vas je toliko puno. I nadamo se da ćemo vam dati korisne informacije. I bit će nam jako drago dobiti feedback od vas. I ako nam pišete na adresu projekta, i stavit ćemo i online sve ove resurse, tako da ih možemo koristiti nakon današnjeg dana. Ugodan webinar. Ovo je prvi put da nakon početka projekta sada smo u mogućnosti imati jednu ediciju koja se može slušati na 2 jezika maternja sudionika. Hvala vam. Hvala Margareti i evo, kao što sam rekao, samo ću kratko predstaviti Interreg Italija-Hrvatska Create projekt. Dakle, projekt ima 8 partnera, vodeći projekt, kao što smo rekli, Mediteranski centar za klimatske promjene. To je jedan kratki projekt od 13 mjeseci koji bi trebao završiti sredinom sljedeće godine i sa budžetom od približno 600.000 eura. Što se tiče ciljeva projekta, ovaj projekt nije projekt koji stvara novo znanje, već mu je glavni cilj sistematizirati znanje iz Interreg projekata, ali i šire, što se tiče prošlog programskog perioda, i komunicirati to znanje planerima, dionicima i donositeljima odluka, a sve s ciljem da bi se što bolje pripremili za prilagodbu na klimatske promjene. Ovo su neke glavni stupovi, recimo, našeg projekta, znači od inventara znanja iz svih prethodnih projekata u programu. Izradit će se i jedan vodič, odnosno jedan priručnik za prilagodbu klimatskih promjena, razni workshopi ovi sa temom governance-a, nagrada za najbolji projekt što se tiče prilagodbe klimatskih promjena, nove projektne ideje, ali ono zašto smo danas tu je i ova serija webinara Thursday Creative Talks. Sve skupa u projektu bi ih trebalo biti 8. Mi smo prošli put imali webinare na temu financiranja prilagodbe klimatskim promjenama koji su duše išli na nacionalnim jezicima. Isto je bila dobra posjećenost, što nam je bilo jako drago. A što se tiče današnjeg webinara, njegova glavna tema je prilagodba obalnih područja u svjetlu klimatskih promjena. Dakle, ovaj kratak uvod s moje strane. Nakon toga će moja kolegica Darija govoriti o 5 lekcija za uspješnu izradu obalnog plana. Ja ću nastaviti kratko sa glavnim koracima za
pripremu obalnog plana, a onda ćemo čuti i nešto iskustava sa terena, znači od osoba koji su bili uključeni direktno u izradu takvih planova. Dakle, prvo imamo iskustvo Kaštela i sliva rijeke Jadro iz Hrvatske, onda će prezentirati gospodin Mili Novak, pa gospodin Roberto Montanari će prezentirati i iskustvo iz Emilije Romanje i Matea Dorčić iskustvo Splitsko-dalmatinske županije. Dakle, webinara bi trebalo biti ukupno 8, ovo je drugi. Sljedeći webinar planiramo za 12. siječnja 2023. Ako se slučajno datum promijeni, mi ćemo vam to reći na vrijeme. A tema sljedećeg webinara bit će primjena Nature-Based Solutions, odnosno ovih aktivnosti temeljenih na prirodi u planiranju prilagodbe. Eto, to je toliko kratko ovako samo uvodno s moje strane. Ja ću sad prestati dijeliti svoj ekran i dajem riječ svojoj kolegici Dari. Hvala vam. Hvala Ivane. Dobro jutro, dame i gospodo, drage kolege i kolegice. Evo samo da podijelim ekran. Vidite li moj ekran? Da. Hvala. Dakle, ja ću vam predstaviti 5 savjeta za izradu obalnih planova. Prvi savjet zapravo je Platonov i kaže važno je odabrati, u svakom poslu početak je najvažniji. Znači, važno je odabrati pravi povod za pripremu plana, od samog početka imati na umu provedbu, te postaviti relevantne ciljeve za čim širu grupu aktera. Danas nije potrebno mnogo dvojiti oko povoda. Od poplava, odrona, požara, klimatska kriza naša je svakodnevnica. No važno je razmišljati i o tome što nam dolazi. Posljednje izvješće, IPCC-a 6. izvješće, reklo nam je da smo trenutno u koncentracijama ugljikovog dioksida na najvišem nivou u posljednjih 2 miliona godina. Da imamo najbrži rast razine mora u posljednje 3000 godina. Da nam se ledenjaci tope nikad prije viđenom brzinom u posljednjih 2000 godina. Kaže nam isto tako da je rast razine mora nezaustavljiv. I da posljednji put kad nam je temperatura bila oko pola do 1,5 stupnja višlja nego danas, srednja razina mora bila je 5 do 10 metara viša nego što je danas. A to je bilo prije 125.000 godina. Isto tako znamo da ako želimo ograničiti emisije na 1,5 stupanj, što smo se dogovorili Pariškim sporazumom, trebali bismo zadržati proizvodnju fosilnih goriva u ovoj razini, ove plave krivulje koje vidite na gornjoj strani vašeg ekrana. Međutim, planovi zemalja za proizvodnju fosilnih goriva su na razini crvene krivulje. 2019. godine IPCC je u svom popularno nazvanom izvješću 1,5 stupnjeva odredio sustave koji su u posebnom riziku. I to su ovi koji vidite na donjem dijelu ekrana u ljubičasto. Dakle, to su koralji, potom Arktik i potom obalne poplave, znači obalna područja. I zapravo, ako gledamo gdje je populacija, gdje su stanovnici, to su obalna područja prva na udaru, stoga bi obalni stanovnici trebali biti prvi predvodnici borbe protiv klimatskih promjena. Što nam još klimatske promjene donose? Medek, koji je pandan IPCC-u, nam je rekao da smo u Mediteranu već na 1,5 stupanj Celzijusovog porasta prosječne temperature, zbog toga što se Mediteran zagrijava 20% brže nego ostatak svijeta. Isto tako znamo da ako nastavimo ovim tempom do 2040. možemo doći, do 2040. možemo doći već do 2,2 stupnja Celzijusa. To će nas dovesti do porasta u učestalosti i intenzitetu toplotnih udara, kao i ekstremnih vremenskih događaja, pa time porast zdravstvenih rizika, pogotovo ranjive populacije u gradovima. Porast suša, praćen porastom različitih nametnika, štetnika, propadanjem autohtone vegetacije
i propadanjem prinosa u poljoprivredi, zatim porastom rizika od požara. Možemo očekivati više od 700 novih vrsta i nastavak masovnih pomora morskih bića. Isto tako, Mediteran je među regijama koje će biti najteže pogođene po pitanju vodnih resursa. Znači, očekujemo pad čak i do 15%. Dakle, preciznije, stanovnici obalnih područja Mediterana trebali bi biti predvodnici u borbi protiv klimatskih promjena. A kako ćemo to postati? Što trebamo napraviti? Znači, potrebna je sveukupna sustavna promjena našeg društva. Potrebno je da mijenjamo način na koji poslujemo, način na koji proizvodimo energiju, način na koji gradimo gradove, na koji se krećemo, način na koji se hranimo. Mi smatramo da su naši obalni planovi dobar alat za pripremu na ovo što nam dolazi, jer ih mi vidimo kao vodiče prema jačanju otpornosti obalnih područja na klimatske promjene i za usmjeravanje razvoja prema održivosti. Naši planovi zasnivaju se na protokolu o integralnom upravljanju obalnim područjima za Mediteran, kojega do sada ratificiralo 11 mediteranskih zemalja, kao i zemlje Europske unije, a sve više obalni planovi ulaze i u nacionalna zakonodavstva diljem Mediterana, ali i diljem svijeta. Metodologija koju vam predlažemo zasniva se na više od 30 godina provođenja kampova, programa upravljanja obalnim područjima koje smo do sada pripremili za gotovo svaku mediteransku zemlju. A sam obalni plan prvi smo izradili u skladu s protokolom 2014. i 2015. godine zajedno sa Šibensko-kninskom županijom, odnosno za Šibensko-kninsku županiju, koja ga je usvojila 16. godine u svojoj županijskoj skupštini, a 2019. godine ovaj je plan nagrađen na Europskoj konferenciji o prilagodbi klimatskim promjenama u Lisabonu s glavnom nagradom između 28 projekata. Sljedeća lekcija bila bi da pri izradi planova stvaramo uvjete za uspostavljanje governansa. Pod nekim od bitnih sastojaka governansa prepoznajemo institucije, zakonski regulatorni okvir, znanstvenu ekspertizu, tehnološku podršku, zatim stvaranje povjerenja i angažmana lokalne zajednice. Kako smo to recimo radili kroz ovaj šibenski plan, ću vam pokazati u ovih par sljedećih slajdova. Znači, s lijeve strane vašeg ekrana vidite članove nadzornog odbora ovoga kojeg smo ustanovili za izradu obalnog plana za Šibensko-kninsku županiju, i kao što vidite unutra su bili predstavnici ministarstava okoliša i ministarstva tadašnjega za prostorno planiranje, zatim razni predstavnici županijske razine i lokalne razine. Time smo ustanovili ovu vertikalnu integraciju koja je izuzetno važna, ali i horizontalnu jer smo imali različite odjele županije. Jedna od prvih mjera za upravljanje ovog našeg obalnog plana bila je uspostava županijskog vijeća za integralno upravljanje obalnim područjima i tu smo također koristili ove principe, pogotovo ovaj horizontalni, jer su u tom vijeću sudjeluju različita tijela važna za provođenje upravljanja obalnim i morskim područjem u županiji. Isto tako predložili smo osnivanje jednog savjetodavnog vijeća koje bi okupilo zapravo znanstvenu zajednicu i civilni sektor. Nažalost, u ovom projektu to vijeće nije zaživjelo. Još. Ovdje vidite kako smo osigurali znanstvenu podršku. Znači, u našem obalnom planu prioritetne teme bile su, kao i obično na obalnim područjima, prostor, voda, klima. Zatim, kroz participativne radionice došli smo i do teme požara, jer je u ovoj županiji ova je tema prepoznata kao najbliža prijetnja od klimatskih promjena. Provodili smo participativnu metodu Klimađin, na čelu koje je bio jedan sociolog, a kroz procjenu troškova od podizanja razine mora imali smo i 2 veća tima ekonomista uključena u izradu ovoga plana. Pandan su bili pročelnici odjela u županiji koji se bave tom tematikom. Od znanstvenih metoda, za metodu ranjivosti koristili smo metodu razvijenu od McLaughlina i Coopera. GIS nam je bio izuzetno važan za predočavanje svih tih podataka. Koristili smo globalne, regionalne projekcije i lokalne podatke.
Participativna metoda Klimađin je metoda kojom smo kroz nekih 4 radionice okupili nekakvih 50-ak dionika i nešto više, nešto manje, kako koja radionica. Radionice su služile i za edukaciju, jer smo svakom prigodom imali prezentacije od raznih znanstvenika vezanih za utjecaj klimatskih promjena kako globalno, tako i lokalno. Zatim predstavili smo sve pojedinačne studije koje su pripremljene u sklopu pripreme obalnog plana i dobili mišljenja naših aktera o tim studijama te njihove prijedloge rješenja. To smo sve zajedno ugradili u plan. Osim radionice imali smo i nekakvih 30-ak intervjua kojim smo zapravo uključili one dionike koji su se oglušili na naše pozive, odnosno intervjuirali one od kojih smo željeli dobiti nešto više. I možemo reći na kraju da je taj proces pripreme plana zapravo barem jednako toliko važan koliko i sam dokument na kraju. Možemo reći da smo na taj način zapravo znanstvenike, donositelje odluka i lokalnu zajednicu uključili zajednički na ravnopravnim osnovama da bismo tako dobili čim bolji angažman, odnosno zajednički izgradili preduvjete za governance koji uključuju izgradnju povjerenja, odnosa povjerenja, podrške lokalne zajednice provedbi toga našega plana. To bi bilo direktno ostvarenje zadnjega od ciljeva održivog razvitka, odnosno cilja broj 17, partnerstva za ciljeve, jer kada ostvarimo taj zadnji cilj, zapravo možemo ostvariti i sve druge ciljeve. Sljedeća lekcija bila bi primjena integralnog pristupa. To je pristup kojega mi koristimo i u kojega duboko vjerujemo, jer obalni planovi koji su fokusirani na prilagodbu, a zasnivaju se na integralnom pristupu, zapravo ciljaju na akciju za klimu. Isto tako, integralni sistemski pristup nam omogućava da prepoznamo prioritete, jer ne možemo riješiti sve probleme jednim planom, ali možemo se fokusirati na prioritete, pri čemu možemo još i dalje sačuvati integralni pogled na održivi razvoj obalnog područja i to recimo vidite kroz ovaj rezultat naših Klimađin radionica. Znači kroz ovaj radar dijagram vidite zapravo nešto poput dijagnoze održivosti za regiju Šibensko-kninsku 2011. godine, poput nalaza krvi. Znači tamo gdje su indikatori u zeleno, tamo smo održivi i tamo je u redu. Tamo gdje nismo u zeleno, tamo nije dobro i strelice vam pokazuju trendove da li situacija ide nabolje ili nagore. Recimo još dva primjera integralnih rješenja. Jedan od najtraženijih resursa u obalnoj zoni je prostor. Prosječna izgrađenost obalnog pojasa od 1 kilometra ponekad je i 10 puta veća od prosječne izgrađenosti recimo teritorija Europske unije. Rješenja, tako na primjer za smanjenje emisija iz kopnenog prometa, ako su ona, na primjer, javni prijevoz ili biciklizam, rješavaju i ovu oskudicu prostora s kojom se suočavaju obalna područja, pogotovo obalni gradovi. Ili, na primjer, zbog te guste izgrađenosti događa se do zatvaranja tla, posljedično to bitno pogoršava bujične poplave. Primjena rješenja temeljenih na prirodi u ovom slučaju je najbolja, međutim, primjenom ovih rješenja mi možemo rješavati i problem druge egzistencijalne krize, a to je pad bioraznolikosti. Znači nije svejedno koje vrste sadimo, odnosno izuzetno je važno sačuvati postojeće, pogotovo ono što je bogata riznica bioraznolikosti. Sljedeća naša lekcija bila bi osigurati rast. Rekli smo, potpunu transformaciju društva zapravo trebamo. Tu je izuzetno važna komunikacija. Osiguranje podrške tijekom provedbe, a i tijekom same pripreme plana. Mi smo recimo pripremili ovaj sažetak za obalni plan Šibensko-kninske županije koji je dosta važan jer on omogućava široku diseminaciju plana, što je opet nužno radi partnerstva za njegovu provedbu. Komunikacija je ključna i tijekom pripreme plana jer se njome osigurava sudjelovanje dionika. Na kraju možemo reći da je za uspješan plan omjer stručnog rada i rada zajednice na planu bi otprilike trebao biti jednak. Imamo jedan primjer Novog Zelanda gdje komunikacija ide preko jednog ciljanog web sajta na kojemu se zapravo
redovito prikuplja dokumentaciju o svim živim i online sastancima i participacija zapravo lokalne zajednice u provedbi ovih dokumenata. Mi smo imali priliku nastaviti suradnju kroz projekt AdriAdapt, dati dalje podršku Šibensko-kninskoj županiji, gdje smo rješavali neke od njihovih preporuka iz samog obalnog plana, koje recimo jedna preporuka je bila da se uspostavi katastar obalne infrastrukture, zato smo izradili metodologiju te započeli, prikupili dobar dio podataka. Isto tako, važno je njegovati ovu promjenu o kojoj čitavo vrijeme zapravo govorimo, tako da recimo što se tiče obalnih planova, nakon ovog plana danas smo mi u situaciji da imamo nekakvih 10-ak planova diljem Mediterana, što završenih, što u procesu izrade, a za samu Šibensko-kninsku županiju mi smo svojim aktivnostima zapravo dali veliku podršku brendiranju ove županije kao zeleno-plave županije i možemo reći, zapravo sa zadovoljstvom pratimo vijesti iz županije koja potvrđuje da ova županija je jedna od predvodnika zelene tranzicije. Na kraju ono što je posljednja važna lekcija, to je dijeljenje iskustava. I evo mi smo, da bismo podijelili ova iskustva, u AdriAdapt projektu izradili jednu platformu znanja za jačanje otpornosti. Na toj platformi možete naći priču o Šibensko-kninskom planu, ali isto tako još 10-ak priča u okviru ovih naših case studija, odnosno primjera iz prakse, zatim više od 40-ak opcija prilagodbe, ideja za prilagodbu, razne priručnike, smjernice, posebno bi istaknula priručnik o jačanju otpornosti obalnih područja i druge materijale o kojima će vam još i moj kolega u nastavku, Ivan, u nastavku nešto reći. Evo, zahvaljujem na pažnji i za pitanja smo tu, bilo danas na ovom webinaru ili e-mailom u budućnosti. Hvala lijepa. Hvala Darija. Evo, ja sam u brzini jutro se i zaboravio predstaviti, iako ste svi dobili mail od mene. Ja sam Ivan Sekovski, voditelj programa u centru PAPRAK. Inače, naš centar je regionalni centar Mediteranskog akcijskog plana, koji je opet dio UN-ovog programa za okoliš. I samo bih još iskoristio priliku da vas pozovem da ako imate nekih pitanja tijekom prezentacije ili kasnijih izlaganja, da ih pošaljete u ovaj questions and answers. Ja ću sad kratko predstaviti, u biti održati prezentaciju o ključnim koracima za izradu plana, obalnog plana s naglaskom na klimatske promjene. Samo da podijelim ekran. I da stavim. Evo, ja se nadam da svi vidite. Inače, ova prezentacija se nadovezuje na prezentaciju moje kolegice Darije. Samo bih prije svega naglasio da ovih ključni koraci za izradu plana su dio alata za integralno planiranje prilagodbe koji se nalaze na već spomenutoj stranici adriadapt.eu. To su 5 koraka, znači od započinjanja procesa izrade plana, procjene ranjivosti, uspostave vizije, izrade i provedbe plana te uključivanje dionika. Darija je već rekla kako su svi početci teški, ali eto, kod započinjanja izrade smo tu naveli neke korake koji bi možda to mogli malo olakšati. Ono što je zasigurno važno imati političku podršku izrade plana. Dakle, ako se radi o županiji, potrebna je podrška župana, ako se radi na razini grada, gradonačelnika i slično. To olakšava ne samo izradu plana, nego i kasnije njegovu primjenu. Također, na početku je vrlo bitno identificirati sve dionike, ali ne samo to, već i odrediti razne uloge. Recimo, uvijek imamo jedan manji stručni tim koji se bavi samom izradom plana, ali onda dionici naravno davaju na to komentare i slično. Vrlo je važno dati ulogu ko, dakle,
prati plan, ko daje komentare, ko ga usvaja i slično. To se dakle utvrđuje na samom početku i važno je i odrediti vremenski okvir izrade plana i vremenski okvir koji će plan pokriti. Recimo, obično se plan izrađuje nekih godinu do dvije, a pokriva narednih 10-15 godina, u prosjeku naravno, i tu se dakle uočavaju i mogući izvori financiranja same izrade plana. To često ide kroz neke programe u smislu live programe ili Interreg programa, ali također se, vidit ćemo kasnije, zna raditi iz vlastitih resursa. Nakon toga ide procjena ranjivosti. Ovo je zapravo nije tako jednostavno zato što se planovi često rade na lokalnom nivou, a nekakve procjene i modeli se rade na širim skalama, na regionalnom nivou, ali je potrebno dakle da se oni nekako prevedu na što manju lokaciju da bi bili što točniji i zapravo upravo zato je u ovom trenutku ključno imati dobru suradnju i sa istraživačkim centrima i sa sveučilištima koji imaju takve sposobnosti, jer često lokalne uprave nemaju takve kapacitete. Dakle, to nam omogućava da vidimo kakvi su trendovi određenih klimatskih pritisaka, koje je stanje i kakvi nas problemi možemo očekivati u budućnosti. Recimo, neće i svako područje biti osjetljivo jednako na određeni pritisak. Recimo, obalni gradovi koji su na niskim obalama možda će biti više osjetljivi na naravno poplave koje dolaze s mora, neka područja će biti osjetljivija možda na suše i slično. Ovo je samo jedan primjer iz AdriAdapt projekta, znači koji je uzeo jedan veći dio Jadrana, srednji i centralni Jadran. Dakle, ovdje su s lijeve strane navedene prognoze. Ovo smo uzeli samo za primjer do 2100. godine. Dakle, prosječna ljetna temperatura u porastu, naravno, manje mraznih dana, više tropskih noćiju, ali što se tiče što se tiče oborina, tu možda i nije bilo tako jednoznačna prognoza, ali uglavnom u prosjeku se radi o tome da će zimi biti nešto više oborina, a ljeti manje. Kad već znamo glavne pritiske i kako će se oni ponašati, kako bi se oni mogli ponašati u budućnosti, vrlo važno je prioritizirati teme kojima će se plan baviti, jer tu je vrlo važan doprinos dionika, zato što neće svako područje prioritizirati jednake teme, jer recimo tema obalnog prostora je naravno zanimljiva obalnim gradovima, međutim neke zajednice koje se više oslanjaju na poljoprivredu ili na ribarstvo će možda odlučiti da je važnije diskutirati o tim temama, odnosno da je važnije da se plan fokusira na te teme. Nakon toga, znači nakon što znamo koliki je rizik, nakon što je on procijenjen, slijedi uspostava vizije kao zajednički dogovor. Ovdje smo stavili da je on rezultat ko-kreacijskog procesa, a u biti to nam kaže da je za takvu viziju potreban jedan širok spektar dionika, tako da niko ne bi bio izostavljen. I naravno u viziji se uvijek mora gledati da se ostvare višestruke koristi. A što to znači? Recimo da se mjere, iako se fokusiraju recimo na prilagodbu klimatskim promjenama, oni će doprinijeti i drugim koristima, kao što je recimo zaštita bioraznolikosti, smanjenje zagađenja zraka, poboljšanje zdravlja, a u konačnici i stvaranje novih radnih mjesta, zelenih radnih mjesta. I važno je da se ne kompromitiraju neki drugi aspekti održivosti, odnosno da se uvijek pazi na socijalnu i ekonomsku dobrobit i na ranjive skupine koje su možda već ugrožene. I što se tiče same izrade plana, dakle, sad tu već dolazimo do nekakvih prijedloga mjera. Mi smo, evo Darija već spomenula, ali mi smo u okviru AdriAdapt projekta koji se fokusirao na Jadran identificirali nekakvih preko 40 mjera prilagodbe. Oni su svi u detalje objašnjeni na 3 jezika, hrvatskom, engleskom i talijanskom, na stranici adriadapt.eu i grupirani su u 3 glavne skupine. To su sive mjere, odnosno inženjerske mjere,
zelene mjere, odnosno mjere prilagodbe koje je oponašao prirodu, nature-based solutions, o njima će puno više govora biti na našem sljedećem webinaru. I na kraju societalne mjere, odnosno mjere za društvo. Takve mjere uključuju sve pravne, upravljačke i financijske mehanizme koje utječu onda na ponašanje ljudi i vode ka povećanom kapacitetu prilagodbe. Ono što je vrlo važno kada biramo mjere je da znamo da odabiremo mjere koje se mogu aplicirati lokalno, jer znači različite lokacije imaju različiti geografski setting. Evo, sama i Hrvatska i Italija, iako dijele isto more, recimo na talijanskoj strani je obala dosta niža i mekša, dok je u Hrvatskoj dosta strmija i čvršća, dakle neće se uvijek naravno primjenjivati iste mjere prilagodbe. I naravno potrebno je napraviti cost-benefit analizu, odnosno analizu troškova i koristi da bi se odabrala najmanja mjera, a da ona naravno ne bude preskupa ili da ne bude preveliki financijski teret. U ovom koraku također se istražuje mogućnosti financiranja, o tome smo govorili u prvom webinaru. Na početku ove prezentacije sam govorio o financiranju same izrade plana, ali ovo je sad već istraživanje financiranja samih mjera prilagodbe. Najčešće to ide u našim europskim državama kroz EU fondove, ali ima i nekakvih drugih primjera, recimo zajmova kroz Europsku investicijsku banku, zelenih obveznica i raznih drugih primjera o kojima smo mogli čuti na prvom webinaru. Na kraju, implementacija plana, to je onako tricky dio, ali u biti vrlo je važno da se taj plan na kraju i usvoji. Znači, ako se radi na županijskom nivou, da se usvoji na županijskoj razini, na nivou grada, da se usvoji u gradskom vijeću, jer to usvajanje mu daje i određeni politički legitimitet naravno i povećava šansu da se i plan provede, da ne bude na kraju samo jedan dokument koji će završiti u ladici. Ono što je dosta bitno ovdje je možda i da se određene preporuke koje proizađu iz ovog plana uključe nekakve druge slične instrumente, recimo u regionalnu razvojnu strategiju ili u prostorni plan, što god daje veću mogućnost da se takve stvari i primijene. I na kraju, jako je bitno naravno pratiti što se događa sa provedbom plana, tako da bi se eventualno neke stvari mogle promijeniti, dođu i neke nove sugestije i slično. U prošloj prezentaciji smo spomenuli ovu nagradu, ali ja bih samo dodao da jedno od obrazloženja zašto je ovaj plan bio nagrađen je i bilo i to zato što imamo mehanizam tog odbora koji taj plan i prati nakon što je on izrađen. I također nešto što je već spomenuto, to je uključenje dionika. Ovdje sam samo stavio dvije fotografije iz dva plana koje se trenutno izrađuju u okviru MED programa. To je plan za Boka Kotorsku u Crnoj Gori i plan za regiju Tanžer Tetuan Al Hoceima u Maroku. Mislim da je ovo stvarno jedna od najključnijih stvari, imati širok spektar dionika. Mislim da je to bitno iz dva razloga. Jedan razlog je što stvarno lokalno znanje je neprocjenjivo i na ovakvim otvorenim diskusijama se stvarno čuje puno zanimljivih stvari i ne samo to, nego naravno jako vrijednih prijedloga što bi trebalo biti u planu i što bi se ključno trebalo, čime bi se trebalo najviše u tom planu pozabaviti, na što bi trebao biti najveći fokus, ali isto tako kad uključite dionike sa lokalnog područja, njima poslije bude i više stalo da taj plan bude proveden, odnosno da zaživi. Eto, to je bilo sve od mene, jako kratko. Ja ću prestati sad dijeliti svoj ekran i ponavljam, ako ima neko pitanje, neka slobodno pita u questions and answers. Što se tiče, dakle, po agendi smo, pozvali smo i naše kolege koji su sudjelovali u izradama ovakvih obalnih planova sa naglaskom na prilagodbu. Evo, ja ću se prvo obratiti gospodinu Miliju Novaku
trenutku Mili Novak nam dolazi iz javne ustanove RERA iz Splitsko-dalmatinske županije, koja je sudjelovala u izradi planova za Kaštela i sliv rijeke Jadro, koji su između ostalog i rađeni u okviru projekata iz Interreg programa. To su bili projekti Co-Evolve i Change We Care. Pa evo Mili, prepuštam mikrofon čisto da nam da jedno kratki osvrt na kako je ta izrada plana išla. Hvala. Dobar dan i lijep pozdrav svim kolegicama i kolegama. Najprije bih rekao nešto o jednom slijedu koji smo imali kroz sve naše projekte koje smo radili na ovu tematiku klimatskih promjena. Znači, RERA, javna ustanova kao regionalni koordinator, mi nastojimo pomoći našim obalnim gradovima i općinama prenošenjem naših iskustava u izradi planova prilagodbe kako bi što učinkovitije iskoristili sve dostupne izvore financiranja i da što više gradova i općina zajedno sa našom Splitsko-dalmatinskom županijom i razvojnom agencijom da zajedno nastupamo prilikom prijave novih projekata. Do sada smo nastojali da se svi naši projekti koje smo radili nadograđuju i da sa svakim novim projektom idemo jedan korak naprijed. Želimo da se naši dosadašnji projekti koji kao rezultat imaju uglavnom izraženu određenu dokumentaciju, znači da se oni kapitaliziraju i da se konkretnije iskoriste sredstva iz novog proračunskog razdoblja. Tijekom predpristupnog razdoblja u okviru projekta Coast Gap izrađene su smjernice za upravljanje obalnim pojasom grada Kaštela. Time je započeo proces uvrštavanja načela integralnog upravljanja obalnim područjem u planske, odnosno u razvojne dokumente i podizanje svijesti o nužnosti provedbi mjera prilagodbe na klimatske promjene za ova naša obalna područja. Nakon toga projekta počeli smo pripremati projekte koji se bave klimatskim promjenama. Imali smo svojevrsnu nadogradnju sa projektima Co-Evolve i Change We Care. Projektom Co-Evolve izradili smo plan upravljanja obalnim područjem grada Kaštela, dok smo projektom Change We Care izradili plan prilagodbe na klimatske promjene za područje rijeke Jadro, te smo izradili katastar obalne infrastrukture za područje Kaštelanskog zaljeva. Pri izradi planova okupili smo interdisciplinarni tim stručnjaka. Članovi našeg projektnog tima bili su stručnjaci iz područja obalnog inženjerstva, turizma i prostornog planiranja. Za primjenu participativnog pristupa i komunikaciju sa javnošću imali smo stručnjaka za participativni pristup, sociologa, dok smo za potrebe obrade i analize geopodataka imali stručnjaka za geoinformatiku. Ostali naši članovi projektnog tima pokrili su discipline koje su prepoznate kao važne za održivost razvoja obalnog područja i otpornost na negativne učinke klimatskih promjena kao što je kulturna baština, biologija, ekologija, oceanografija, krajobrazno inženjerstvo i sl. Metodologija integralnog planiranja uključivala je i participativni pristup od samog početka. To nam je donijelo dvije koristi. U izradu plana su se uključili saznanja, potrebe i prioriteti naših dionika, a samim time je plan dobio jači legitimitet jer su ga svi dionici doživjeli kao svoj plan. Pri izradi planova održane su tematske radionice, pa je tako kod plana prilagodbe na klimatske promjene za rijeku Jadro održane su 3 tematske radionice, dok je za grad Kaštela su održane 4. Tematike su bile utjecaj klimatskih promjena, prirodni okoliš i izazovi njegovog očuvanja, plavljenje obale i moguće mjere zaštite sa posebnim osvrtom na graditeljsku baštinu u slučaju grada Kaštela, perspektive razvoja održivog turizma te prostorno planiranje i razvoj grada i GIS analiza ranjivosti na obalno plavljenje.
U slučaju rijeke Jadro, tema je bila utjecaj klimatskih promjena na rijeku Jadro, te mogući scenarij adaptacijskih mjera i samo predstavljanje plana prilagodbe javnosti. Rješenja koja smo nudili kroz ove planove, ona nisu toliko komplicirana obzirom da klimatske promjene donose neke već predvidive promjene. Tako da su na ovim projektima naglašavali smo takozvani pametni razvoj, odnosno razvoj koji uvažava okoliš i koji uvažava klimatske promjene. To ne znači da se razvoj treba zaustaviti bilo gdje u ovom području, nego se on mora prilagoditi novim uvjetima i novim zahtjevima. Naglasak je na takozvanim zelenim rješenjima, odnosno rješenjima koja oponašaju prirodne procese koji se događaju u okolišu. I kroz ove projekte nastojimo sve te procese prije intenzivne urbanizacije obnoviti i na taj način umanjiti štete koje donosi urbanizacija. Tako smo nastojali ojačati bioraznolikost kao ključni čimbenik održivosti ovog prostora i održivosti gospodarstva. Neka od zelenih rješenja koja smo predstavili kroz planove su primjerice zeleni nogostupi, zelena parkirališta, retencija, vodopropusni zastori i kolnici, pa zatim zeleni krovovi, zelena biciklistička infrastruktura, infiltracija, zadržavanje vode i slično. Sve to smo na neki način objedinili i u našim brošurama koje smo izradili kroz projekt, pa i brošurama A što mogu građani, gdje smo na neki način dali presjek i ukratko svim građanima šta svatko od nas može napraviti u okviru svoga stana, svoje kuće, svoje okućnice i u konačnici u okviru našeg mjesta. I kao jedan zaključak je da okoliš, čovjek i ekonomija jedno bez drugog ne može i sve skupa povezano i to smo naglasili u ovim našim planovima. Hvala vam. Puno hvala, Mili. Vidim, imamo dolje neka pitanja, to ćemo odgovoriti na samom kraju. Ja bi sad, idemo na drugu stranu Jadrana, u Italiju, da ćemo malo perspektivu sa strane regije Emilia-Romagna. Dakle, s nama je Roberto Montanari, koordinator aktivnosti za planove i programe zaštite obale regija Emilia-Romagna. To je regija koja je svoje strateške i planske dokumente razvila i kroz programe LIFE i Interreg. Evo sad ide i jedan projekt koji je u tijeku, Adria Klim. Pa ako nam gospodin Montanari, izvolite, molim vas. Hvala. Hvala na pozivu na ovaj webinar koji je vrlo važan za osnovne pojmove o važnosti planiranja i obalne planove u vezi klimatskih promjena. Htio bih reći dvije stvari o važnosti europskih projekata koji nas podržavaju u ovoj izradi planova u regiji Emilia-Romagna već 15 godina. Razni projekti, COSGAP, SHAPE, Constance, Riskit, Porto di Mare, Coivol, Change We Care. Kao što vidite, razvijamo našu novu strategiju koja se tiče klimatskih promjena i razmjene između Italije i Hrvatske. Danas prisustvujemo onome što je sve više se vidi da su posljedice klimatskih promjena na naše društva. Klimatski element je već i sve će više biti utjecajan problem koji jako utječe na naš način života i na naš način rada, pogotovo na obali u zonama
obalnim područjima. Sjećate se kako u regiji Emilija Romagna obala je niska i pješčana. Kako bi prevazišli logiku hitnosti, radimo na strategijama. Može se raditi i o kraćim projektima, ali se treba misliti na duže staze. U budućnosti imat ćemo sve više šteta i posljedica na obalnim područjima. I utjecaj klimatskih utjecaja na obalu. Imat ćemo sve manje fondova kako bi se nosili sa svim ovim promjenama. Potrebno je što brže poboljšati održivost i snagu obalnih područja. Na ovome radi regija Emilija Romagna. Moram reći da smo počeli i programirati i planirati odbranu još od 80. godina 20. stoljeća. Imali smo obalne planove. 1997. Smo razvili planove koji su odobreni 2005. I bilo je promjena u kompetencijama na regionalnom nivou. Preko ovog projekta tijekom godina razvili smo vrlo napredni sustav obrane koji se ticalo pomorja i obale. Zahvaljujući projektu razvili smo novu strategiju koja se zasniva na integriranom upravljanju, na principima integrativnom upravljanju i protokolu koja je odobrena već od regionalnog savjeta koji se tiče regionalne strategije odobrene 2018. i plan upravljanja rizikom od poplana koji se bavi izradom karta rizika. Strategija pokušava poboljšati stanje obale i kako bi postao sigurno mjesto, mjesto gdje se može pričati o raznim idejama osoba koje su u stanju prilagoditi se i raditi. Ova strategija razvijena je sa Adriatim, sa sudjelovanjem puno dionika. Kao što se već pričalo, rad unutar regije povezuje dionike iz turizma, ribolovstva, građana, područja energije, kao i regionalne službe, spasilačke službe, službe civilne zaštite. I imali smo razne workshope, radionice, gdje su sudjelovali 14 općina sa obale, kao i poduzetnici, kao i univerziteti i udruženja građana i za zaštitu okoliša. Pričali smo i zajedno stvorili zajedničku viziju koji nastoji integrirati sva znanja koja posjedujemo i koje nastojimo promovirati i preko kojih zajedno smo došli do vizije zajedničke o našoj obali u budućnosti i ciljeve koji su nam najvažniji
i trebaju slijediti sa implementacijom. Tako da smo na našoj teritoriji imamo prvi nacrt dokumenta koji smo dali na uvid javnosti i koja uključuje konzultaciju koja je široka u poređenju sa ovim manjim laboratorijama, radionicama koje smo imali. Radionice su bile 2021. sa 7 susreta, sa više od 150 osoba prisutnih, gdje smo koristili platformu, stvorili jedan virtualan trg gdje smo mogli pričati i stvorili jednu zajednicu svih osoba uključenih. Nazvali smo to kako će biti naša obala sa upitnikom, jer smo se pitali i mi, ali smo pitali i građane našeg teritorija i dali smo na uvid javnosti preko našeg internet stranice, platforme. I mogli su komentirati razne dijelove i razne korake projekta. Od podrške i drugih tema stiglo je više od 40-45 prijedloga koji su skoro sve prihvaćene, neke u potpunosti, neke djelomično. Taj proces je značio i više od 12.000 virtualnih čitanja. Postoje 4 osnovne linije koje slijedimo. Prva se tiče oslobađanje prostora na obali. Kako bi se oslobodile prostor za prirodu na obali, gdje to nije moguće prilagoditi plažu i objekti koji postoje na plaži. Postoje i ekonomske aktivnosti, postoje i poduzetničke aktivnosti na plažama Emilije Romanje koje su jako važne, gdje to nije moguće osloboditi prostor. Urbanizacija na našoj obali je vrlo razvijena, gdje nije moguće. Pokušamo prilagoditi i stvoriti prirodne dine i prilagoditi, možda podići plažu. To je intervencija koja je vrlo važna. I napisali smo jedan članak u nacionalnim novinama. Druga linija koju slijedimo je prehrana. Kao korištenje sedimenata offshore i mediteranskih infrastruktura, čišćenje plaža. Treća je uključiti troškove rizika u računanje troškova i utjecaja. Znači, uključiti sve ove elemente u izračun rizika. Tako da bi troškovi obalnih rizika bili uključeni u proces izračunavanja troškova i beneficija. Nemamo uvijek nove informacije o obalnim rizicima, ali važno je raditi na tome i razviti taj sustav prepoznavanja novih potreba. Znači veliki dio te strategije tiče se 4 kategorije
koji se tiče podržavanja razvoja obale i našeg teritorija. Pitanje sedimenata, poboljšanje transporta i umanjenje sedimenata, korištenje depozita offshore, plaža. To je trenutačna situacija, ovi problemi sa sedimentima ispred plaža. Ali to je tema uz pomoću koje održavamo naše plaže sigurnim. Trebamo smanjiti i ljudski utjecaj na obalni pojas. I korištenje tih sedimenata, zatim koraci prilagođavanja, razvoja strategija za obalni pojas. Potrebno je i planirati u vezi ranjivosti obalne zone. Podržavanje sustava upozoravanja od opasnosti kao i stanja na plažama. Zatim razne akcije održavanja, situacija na plažama, kao i raznih akcija odbrane, koje u nekim slučajevima imaju negativne učinke umjesto pozitivnih. Imamo i barijere unutrašnje za odbranu od poplava sa mora i prilagođavanje situacije sa barijerama. Postoje važne transversalne akcije. Jedna je, želi se baviti predviđanjem utjecaja na obalu Emilije-Romanje sa jedinicama lokalne samouprave koji su sudjelovali u izradi strategije. Utjecaj koji treba staviti u komunikaciju sve dionike s perspektivom kako je važno imati komunikaciju o idejama sa mladima koji tek pristupaju ovim problemima upravljanja obalama i prilagođavanju održivosti, obrazovanju o održivosti. Predviđamo kako ovi mladi koji počinju raditi za općine i za regiju će se baviti zaštitom naše obale. Potrebno je uraditi ovaj generacijski korak. Zahvaljujući financiranju Europske unije, JRC, imat ćemo još jedan krug radionica kako bismo stvorili baze za ovaj generacijsku razmjenu u Emiliji-Romanji. I sljedeće godine pokrećemo i sustav monitoriranja kako bi slijedili korak po korak provođenje urbanističkih planova u općinama i provođenje strategije kako bi monitorirali učinkovitost akcija i intervencije. Možda sam produžio, ali ima puno stvari o kojima treba pričati. Ako ima pitanja, bit će mi drago. Hvala vam i oprostite ako sam produžio. Hvala. Bilo jako zanimljivo i evo malo smo izašli iz vremenskih okvira
Ja ću samo, imamo nekoliko pitanja, ali prije toga bih dao riječ Mateji Dorčić da nam kaže o svom iskustvu iz Splitsko-dalmatinske županije. Znači, Mateja je pročelnica Upravnog odjela za pomorstvo i turizam Splitsko-dalmatinske županije i malo je ovako, županija je dosta aktivna što se tiče upravljanja na obalnom području. Jedna ovako malo zanimljivost da su izradili i plan koji je usvojen iz svojih vlastitih sredstava. Pa eto, Mata, ako nam možete malo detaljnije o tome. Hvala, nadam se da ćemo biti kratki jer imamo još nešto vremena i par pitanja. Hvala, Mateja, izvolite. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Hvala Ivane na najavi. I evo odmah smo odgovorili na jedno od postavljenih pitanja. Znači, za razliku od kolega koji su imali priliku govoriti prije mene, Splitsko-dalmatinska županija je ovaj plan isfinancirala isključivo vlastitim sredstvima. Tako da je moguća varijanta 1 i 2 i svaka od njih je izrazito pozitivna. Što se tiče obalnog plana, odnosno plana upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem Splitsko-dalmatinske županije, inače za izradu ovakvih strateških dokumenata nije baš da je Upravni odjel za turizam i pomorstvo je onaj odjel koji predvodi izradu, međutim kod nas se dogodila situacija da moj prethodnik, danas zamjenik župana, naš župan Blaženko Boban, ali i ja, tada voditeljica, danas pročelnica, imali smo izrazitu želju da to ide iz našeg upravnog odjela jer smo prepoznali važnost pitanja održivog prostornog razvoja obalnog područja naše županije, prilagodbu na klimatske promjene, ali kao i temu onečišćenja morskog okoliša kao nešto izrazito zanimljivo za nas kao odjel i tu smo željeli dati nekakav svoj doprinos i tako je došlo do izrade ovog plana. Znači, kao što sam rekla, isključivo s vlastitim sredstvima izgrađen. Kroz postupak javne nabave dobili smo tim izrađivača, inače riječ je o tvrtci Zadruga Granum Salis iz Zagreba, predvođena voditeljem tima, gospodinom Ognjenom Šuncom. On je u okviru svog tima imenovao brojne stručnjake iz različitih područja, 6 njih samih zaposlenih u toj tvrtci, ali je angažirao i 4 vanjska stručnjaka. Tako da su oni redom pokrili teme krajobraza, GIS analize i kartografije, ranjivosti šumskog područja na požare, poplave, prilagodba na klimatske promjene, mjere prilagodbe plavo-zelene infrastrukture, vjetrovalovno modeliranje, pitanje urbanih toplinskih otoka, analiza prostorne održivosti kao nešto iznimno bitno i na čemu se dalo veliki naglasak u ovome planu, pomorstvo i nautički turizam. Hrvatska je svjetska nautička sila, ali najveći dio tog posla i te gospodarske djelatnosti i turizma se događa baš u našoj županiji, tako da je jedno poglavlje ovog plana posvećeno i tome. Zatim je imenovao gospodin Šulca je imenovao i stručnjake za razvoj i upravljanje razvojnim procesima, kao i posebnu temu erozije i sanacije, odnosno nadohrane plaža. Ono što je zanimljivo je to da smo mi kao naručitelj imenovali projektni tim za praćenje i tu smo zastupili zapravo sve relevantne dionike na temu obalnog plana, a to su svi upravni odjeli u Splitsko-dalmatinskoj županiji koji se bave temom zaštite okoliša, klimatskim promjenama, EU financiranjem, ribarstvom i prostornim planiranjem. Tu smo imenovali kolege iz Zavoda za prostorno planiranje Splitsko-dalmatinske županije, ali imenovali smo i neke ljude iz znanstvene zajednice, prvenstveno Sveučilišta u Splitu Pomorskog fakulteta, koji su dali veliki obol samoj izradi plana, a kasnije i provedbi. Također imenovali smo predstavnike turističke zajednice kao jedne izrazito bitne grane koja sutra trpi nekakve posljedice i kao što obalno planiranje trpi posljedicu pretjeranog turističke eksploatacije, ali s druge strane naravno sve promjene na obali reflektiraju se sutra na budućnost te vrlo vrijedne gospodarske grane. Naravno, PAPRAK, bez njih ništa, ideja je i došla od PAPRAK-a i Šibenskog plana, tako da smo uključili Željku i Dariju da nam pomognu kako usmjeriti taj plan da dođe tamo gdje smo to svi zajedno i željeli. Ono što je specifično da naš plan, a Darija se prije, Ivane i ti ste se nešto više dotakli teme provedbe plana. Nije lako provesti ovaj plan
imati taj participativni pristup, ali prvenstveno potaknuti jedinice lokalne samouprave da u svoje prostorne planove integriraju nekakve zaključke i nekakve dijelove ovog plana, jer on sam po sebi, da odgovori na još jedno pitanje postavljeno u međuvremenu, znači ovaj plan nije zakonski obvezujući, on je indikativan i kao takav daje jednu pretpostavku i usmjerava buduće prostorne planove kako županijski, tako i onaj na razini jedinica lokalne samouprave, ali on sam po sebi nije obvezujući. Tim više treba puno više truda da bi se ove teme nametnule kao bitne za sve dalje postupanje na razini jedinica lokalne samouprave. Ono što smo mi radili kad smo izrađivali ovaj plan, zapravo osim učestalih radionica i 2 velika prezentiranja projektnom timu za praćenje od strane izvođača, odnosno zadruge Granum Salis i njihovih stručnjaka, mi smo organizirali 3 vrlo bitne radionice. Prve 2 radionice su se fokusirale upravo na jedinice lokalne samouprave, njima je prethodio jedan anketni upitnik koji smo izradili kako bi se sami prezenteri puno bolje pripremili i pokrili nekakve teme koje njima mogu biti zanimljivije. Podijelili smo ih u 2 radionice, 17 priobalnih i 18 otočnih, i to se pokazalo vrlo bitno za krajnji izgled ovog obalnog plana, a nakon toga smo uključili u 3. radionicu ipak jednu širu zajednicu, nevladine organizacije, udruge, gospodarski sektor i znanstvenu zajednicu. Tako da smo tu išli dosta široko i to je medijski bilo izrazito dobro i popraćeno i tu smo zadovoljili u jednom dijelu i taj participativni pristup. Ono što smo mi napravili, a možda kolege prije nisu, a mislim da je to dalo jedan dodatan push ovom obalnom planu i njegovoj primjeni, a to je da smo proveli 30-dnevno savjetovanje sa zainteresiranom javnošću i to smo stvarno onako i medijski promovirali da se ljudi uključe, da zaista pročitaju taj dokument i sugeriraju nešto dobro dok je na vrijeme. I tu smo dobili zanimljive komentare i svi redom komentari su usvojeni i dodani tom obalnom planu prije nego što smo išli u završnu fazu, a to je usvajanje na županijskoj skupštini od strane vijećnika u skupštini. Plan je prošle godine jednoglasno usvojen i onda je krenulo što dalje. Plan je donesen kao takav, svjesni smo da je on jedno živo tkivo koje će se stalno mijenjati i bit će predmet nekakvih dorada i modernizacije, naravno, ali s druge strane kako motivirati ljude da zaista se bave ovim planom. I ono što smo mi napravili, odnosno župan Blaženko Boban svojom odlukom je imenovao 3 vijeća, koordinacijsko vijeće, savjetodavno vijeće i partnersko vijeće. U koordinacijsko vijeće smo u pravilu imenovali sve ove nekakve predstavnike upravnih odjela i županijskih tvrtki, odnosno javnih ustanova kojima je osnivač Splitsko-dalmatinska županija, naravno vodeći računa da tu bude i javna ustanova RERA sa svojim bogatim iskustvom, sa svojim planovima, i s druge strane da tu dodamo javnu ustanovu za upravljanje zaštićenim područjima more i krš. A onda smo prionuli imenovanju savjetodavnog vijeća i u njega smo zaista smo imenovali sve eminentne stručnjake na temu koje mi poznajemo u našoj županiji, a to je redom Sveučilište u Splitu, Pomorski fakultet, predstavnik izrađivača i stručnjak za prostorno planiranje gospodin Berlengi, zatim Hrvatski hidrografski institut, Institut za oceanografiju i ribarstvo, Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno Ravnateljstvo civilne zaštite, Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije, naravno PAPRAK, predstavnicu vijećnika županijske skupštine i udrugu za prirodu, okoliš i održivi razvoj Sunce. Tako da mislim da smo u tom dijelu postavili jedan široki spektar stručnih ljudi i sve što smo do sada radili vođenim njihovim znanjem i iskustvom se zapravo pokazalo jako dobro. Partnersko vijeće, da ne dužim, predstavnici svih jedinica lokalne samouprave na području Splitsko-dalmatinske županije, njih 32, predstavnici ronilačkih udruga, pokreta otoka i Hrvatske gospodarske komore kao nekakvog gospodarskog doprinosa u ovom planu i provedbi istoga.
Ono što je zanimljivo je to da smo mi nastavili s aktivnostima vezani za ovaj plan koji je relativno mlad, star je niti godinu dana, a već smo tu napravili nekakve pomake i to je ono, mislim, na čemu treba sustavno raditi, jer ako će plan biti samo mrtvo slovo na papiru i neće se provoditi, dorađivati, mijenjati, usklađivati sa svim praksama i politikama, onda on zaista ni nema smisla. Tako da je već održana sjednica i koordinacijskog i savjetodavnog, zahvaljujući upravo ovom projektu Create. Nedavno smo imali priliku i okupiti naše predstavnike jedinica lokalne samouprave, ali i različite dionike, ali i članove koordinacijskog, savjetodavnog i partnerskog vijeća i vidjeli ste i sami tada koji su sudjelovali koliko su oni zapravo posvećeni, kako imaju nekakve svoje znanja i iskustva i koliko se zapravo sve to s terena može dobro iskoristiti. Zahvaljujući projektu javne ustanove RERA, Adria Klim, prionili smo i mislim da smo u nekakvoj završnoj fazi javne nabave za izradu jednog zanimljivog dokumenta kao jedne ekstenzije ovog obalnog plana, nešto što je u našoj županiji broj 1, a to je nadohrana, odnosno nasipanje plaža, erozija plaža i utjecaj na redovno održavanje. Tu je oformljen tim stručnjaka koji će na 5 pilot područja zaista istraživati i pokušat ćemo dati odgovor svim jedinicama lokalne samouprave koji je idealan materijal, idealan pristup i idealan način na koji će nadohranjivati svoje plaže. Tako da evo, idemo dalje i nadam se budućim dobrim projektima i budućoj suradnji sa svima vama, jer ovo do sada se u našoj županiji pokazalo kao održivo, a to je na kraju i najbitnije. Hvala. Hvala puno, Matea. Hvala puno svim prezenterima. Evo, malo smo prekoračili vrijeme, imamo nekih pitanja. Ja bih samo kratko možda prošao kroz neka pitanja. Mi ova pitanja možemo i izvući kasnije, pa ih odgovoriti napismeno, da sad ne prekrdašimo baš puno vrijeme. Evo, neka pitanja već su i odgovorena kroz prezentaciju, recimo Mateje, dakle kakva je situacija, izrađuje li se isključivo kroz financiranje projekata ili županije same financiraju? Evo, vidjeli smo na primjeru Splitsko-dalmatinske županije da su oni sami isfinancirali plan, ali ovih druge županije koje su spominjane su to učinile najčešće kroz projekte. Također, jedno pitanje koje je možda odgovoreno, da li su planovi obavezni zakonom o planiranju ili su više savjetodavnog karaktera. Dakle, Mata je također spomenula da su oni više savjetodavnog karaktera. I jedno pitanje na talijanskom kojeg vidim da Roberto odgovara u komentaru. Tako da bi možda, evo samo zadnje pitanje, Primož Banović, da li ste, pitanje ide za gospođu Dorčić, da li ste u pripremi... Maybe I can answer directly with the voice. Može. To je pitanje na talijanskom jeziku, pa ako možete samo reći o čemu se radi. Pitanje je koje instrumente mogu pomoći sa stanjima plaža, sa sedimentima, koje je postavila Chiara Signoria. Odgovor je da u lukama stanje sa sedimentima je regulirano od strane ministarstva. Sa zakonom ministarstva po kojem postoje procedure koje objašnjavaju kako klasificirati sedimente na osnovu samih sedimenata i odrediti kako se treba nositi s njima. I s gledišta kemije, biologije i prema tom propisu se mi ponašamo i koristimo u slučaju kada idemo raditi intervencije na plažama. Postoji državna normativa
koju koristimo u ovim slučajevima. Hvala vam, Roberto. I evo samo jedno kratko pitanje za kraj. Pitanje za gospođu Dorčić. Da li ste u pripremi strategije plana pripremili procjenu utjecaja plana na okoliš ili stratešku procjenu utjecaja plana na okoliš SPUO? Hvala na odgovoru. Mateja, jeste tu? Tu sam, a nije ovo takav tip plana za koje je potrebno provođenje utjecaja na okoliš, ali analizom podataka je pokriven jedan veliki dio odgovora na ovo pitanje. Jel? Ova preliminarna analiza stručnjaka je ukazala na dosta toga, sad teško je ovako malo vremena odgovoriti, pozivamo gospodina da pogleda plan, pogotovo ovaj dio koji se odnosi na prostorno planiranje i analitiku postojećih svih dokumenata, ali nije ovo nekakav plan koji zahtijeva prethodnu ocjenu u procjeni studije na okoliš ili nešto slično, tako da više smo se bazirali na analizi postojećih dostupnih podataka i na temelju toga izvodili nekakve zaključke u ovom planu. Nije sam plan podrazumijevao kao da je nekakav zahvat u prostoru pa zahtijeva procjenu, jel? Tako da više smo išli na postojeću bazu podataka i kao nekakve zaključke unutar samog globalnog plana. Hvala, Mateja, puno hvala. Ja se zahvaljujem svima. Možda nam je promaklo neko pitanje, ali ćemo ga odgovoriti onda naknadno u mailu i poslati. Također neko je pitao i za naše kontakte, ja sam ih stavio tu negdje u questions and answers kao odgovor, ali naravno poslaćemo vam svakako i moj Darin kontakt i kontakt prezentera. Ja se svima zahvaljujem na prezentacijama, zahvaljujem se i našim sugovornicima iz Italije i Hrvatske koji su nam dali svoje primjere i posebice se zahvaljujem prevoditeljicama, malo smo prekrdašili vrijeme, nadam se da se nisu puno umorile. Ja vas samo ću iskoristiti priliku da vas pozovem i na sljedeći webinar, to će biti Nature Based Solutions, dakle primjena ovih zelenih rješenja, također bit će baš prezentirane neke studije slučaja, odnosno neki primjeri iz prakse. Mi ćemo vam naravno na vrijeme poslati poziv. Eto, hvala puno, isprike što smo malo prekoračili vrijeme, nadam se da vam je bilo zanimljivo i vidimo se sljedeći put. Eto, lijep pozdrav. Hvala vama, hvala Ivanu, hvala svima. Grazie Margherita Roberto. Bareil, Creative, il progetto Creative. Ciao, ciao. Grazie. Grazie. Hvala. Grazie, kolega. Grazie.